Poštovani gledatelji, lijepan pozdrav na početku još jedne Zlatne doline. U ovo tjednoj poljoprivrednoj emisiji Vinkovačke televizije možete pogledati. Gospodarsko-poljoprivredni sajam u Drenovcima je iz godine u godinu sve veće zanimanje i izlagača i posjetitelja. Dan polja kukuruza u Lovasu, unatoč suši, prinos određenih hibrida zadovoljavajuć. Srednjoškolci u Županji, nada za budućnost poljoprivrede, na praktičnoj nastavi proizveli tonu i pol jabuka. U Drenovcima je održan gospodarsko-poljoprivredni sajam. Zanimanje za sudjelovanje i izlagača i posjetitelja iz godine u godinu sve je veće. Uz tradicijske i poljoprivredne proizvode na sajmu je predstavljen i kompost gunjanskog komunalca. Proizvode ga zadnje 3 godine, a više u priči iz Drenovačkog sajma. Proizvodnju komposta gunjanski komunalac započeo je 2008. godine, kada su odlučili smanjiti količinu biorazgradivog otpada. Došli su na ideju da to započnu uz pomoć kalifornijskih lista. Krenuli su najprije s 8 legla. Pa jedan dio toga biorazgradivog otpada mi hranimo gliste i one nam daju ove kvalitetne proizvode, glisnjak i kompost. Na tržištu smo 1 godinu dana, još uvijek je to u nekoj probnoj fazi, količine su tako zadovoljavajuće, ali iz godine u godinu se broj legala glista širi i količine će biti do nama odgovarajuće. Znači do 300 legala, onda bi tu, to bi značilo nekih 300 kubika humusa kvalitetnog organskog gnojiva godišnje. Pa znate što, zahvaljujući susjednim mjestima nešto se toga i može utržiti. Poslali smo naše analize, naše zahtjeve na mnoge adrese. Upita ima, nažalost ljudi to još uvijek ne prepoznaju kao jedno od organskih kvalitetnih proizvoda. Treba pričekati bolja vremena, jel? Pa ja se nadam da će ta vremena doći. Kao i za sve, uvijek se mi nešto nadamo, ali evo, pričekat ćemo bolja vremena i nadamo se što prije. Ovaj pak pčelar također je na Drenovačkom sajmu imao što pokazati. Izvješene medalje bile su tek znak kvalitete pčelinih proizvoda s kojima se polako, ali sigurno probije na tržištu. 15 godina bavi se pčelarstvom. Sajam je, baš vidi se, fin pokušaj da se napravi pravi sajam. Ja mislim, vjerujem da će i biti jednoga za par godina će biti pravi sajam. Evo, moja mala zamjerka ovom organizatoru je danas da ne traje to od 11 do 14, mislim da je planirano, nego da to traje cijeli dan. Da sajam traje cijeli dan, kad su već postavili te štandove, te sve, da to i traje cijeli dan. Jedino to moja mala zamjerka, inače eto, sve drugo je fino. Koliko dugo se bavite vi i supruga, ste pčelari? Supruga u prvom planu, bavimo se to već nekih 15 godina. Sajmovi, bez obzira što ste vi Drenovčanin i što je sajam u Drenovcima, koliko vam pomažu zapravo da svaki puta iznova upoznate kupce svojih pčelinih proizvoda sa nečim novim? A znači, uvijek ljudi nešto vide, osobito recimo naše mušterije koje nas uzimaju. Mi idemo uvijek prema tome da imamo nove proizvode, da nekako se vremenom opakovanja, da i onda to kupci vide i kupci to cijene i priznaju. Dobitili ste i niza medalja, nedavno jedne. Pa evo, sad smo bili na međunarodnom sajmu u Brčkom distriktu i tu smo dobili 4 medalje, 1 zlatnu, 1 srebrnu i 2 bronzane medalje. Iz vašeg OPG-a koji sve pčelini proizvode nudite na tržištu? Pa osim meda mi recimo nudimo propolis, svjetni prah, kao proizvode pčela, matičnu mliječ pomalo stiljivo radimo još ne, ali nadam se recimo za godinu dvije da ćemo i nju plasirati našim kupcima. Ali evo, propolis nam je ono, što kaže, lijek 21. stoljeća. Nedavno ste dobili jedan certifikat za vaš proizvod. Mi smo registrirali našu proizvodnju, imamo punionu sa veterinarskim brojem. I eto, mislimo ići dalje, razvijati se u tom pravcu. Sad
vidjet ćemo kako ćemo dalje i šta ćemo. Koliko vi konzumirate med? Ja konzumiram svakodnevno. Svakodnevno. Jedno med i u mojoj obitelji najviše koristimo med sa propolisom. To nam je, kad smo krenuli, kad su djeca bila mala, to smo počeli koristiti, to je ostalo. I od tada više u našoj kući nema ni prehlada, ni gripa, ni takvih stvari, apsolutno nešto. I dvoje vrlo uspješnih Račinovčana izložili su svoje proizvode na sajmu. Na ovom štandu se predstavio Andrija Kovačić, koji za sebe kaže kako je i ratar i voćar. Njegova sumištanka Mirjana Babić izložila je proizvode od lavande, koje vrlo uspješno proizvodi u ovom podneblju. Pa ovdje sam već četvrtu godinu, znači od samog početka, sve četiri godine sam dolazio redovno i u buduće ću, ako me pozovu. Što znači ovaj sajam za vas kao proizvođača? Pa evo puno, znači izlažemo tu, znači ja se bavim i ratarstvom, tu je znači pšenica, soja i zob, voćarstvo, jabuke i sad trenutno imaju samo suhe šljive i od povrća ove godine sam imao lubenice i krumpir. Veliki ste proizvođač? Da, obrađujem 55 hektara. Što kažu posjetitelji na ovo vaše izloženo, zanimaju li se za jabuke, one su trenutno aktualne? Da, pitaju normalno, kaže da sam jedan od najljepših štandova. I prodajete li ove jabuke? Da. I cijena je? Prodajem, ali ovo je sad samo za izložbu. Inače, po kojoj cijeni? Pa negdje tako, oko 4 kuna. Koje je to sorte? Gold Rush, one žute, u sredini su Enterprise i ove ovdje su Florina. Znate da se iz jednog malinoga sela Cvelferije Račinovaca, gdje u svakoj kući postoje voćnjaci jabuka, možete li vi tamo opstati sa vašim proizvodima? I zapravo gdje plasirate vaše proizvode? Pa možemo, dobro. Doduše još u Račinovac, ajmo reći, Račinovci su jedno od jačih voćarskih sela, jer ima ima 4-5 voćara, tako da ima dosta jabuka, ali ja sam ipak ekološki proizvođač, pa to u neku ruku nekad bude lakše, nekad teže prodati. Sve zavisi od tržišta. Koje tržište? Pa tržište, znači išlo je, moja jabuka za sada je išla u sokove, znači sok od jabuka, išla je u jabučni ocet i išla je znači kao konzumna prva klasa. A što se tiče šljiva, šljive su išle znači nešto za sušenje, nešto kao konzum. I još uvijek, da li nažalost ili ne nažalost, ali dosta velika većina šljiva završi u rakiji. Jel nemamo drugo rješenje? Babićevi, što god postoje od lavande proizvode? Pa ne znam sad baš da li je sve, ali evo mi se trudimo da malo proširujemo si proizvodnju. Evo sad imamo tu recimo ovo, to nam je novo, sapunići sa eteričnim uljem i hidrolatom. Od lavande imamo ovako šumeće tablete za kupanje sa eteričnim uljem i ovo standardno hidrolat i ovako poklon paketić i ovako. U srcu Slavonije proizvođači lavande. Tako je, da. Svi su sumnjali, pa i mi smo se bojali kako će zimu podnijeti, ali super. Zadovoljni smo. Malo kiša prošle godine nam je uništila. To sad moramo obnoviti sadnice, ali sve u svemu zabavljeni smo. Tržište? Jo, tržište vam je kao i za sve ostalo. Evo ovako, borimo se malo po sajmovima. Imamo nešto svojih već potrošača što već znaju za nas. A sad nešto na veliko da radimo, znate, uvijek količina vas koči. Jer mi imamo samo jedno jutro posađeno. I tako da bilo koje tvrtke ili saponija ili ne znam ljekarne i tako to, jel svi traže količinu. A mi to još za sada nemamo. U budućnosti vidite li se kao tako? Pa šta da vam kažem, ovo sad kako je sve krenilo i ova kriza i sve, nekako gubim nadu pomalo, ali opet se tješim, pa nešto mora biti jednom bolje, jel tako? Pa nadamo se. Bez dobrog kulina sajam nije mogao proći, a tu na daleko poznatu slavonsku deliciju izložio je soljanac Andrija Čuha. I tako od štanda do štanda snimajući uočili smo kako je Drenovački gospodarski sajam doista ponudio za svakog ponešto. Da su zadovoljni ponuđenim potvrdili su nam i sami posjetitelji. I jako me oduševio, pogotovo
kućni radovi. Drago mi je što se to dešava u mom selu Drenovcima. Tvrdim da ovo se treba mnogo više puta da bude Drenovaca za ponosom Drenovcima stvarno. Sajam je dobar. Kada su drenovački općinari odlučili pokrenuti ovaj sajam u okviru dana općine, vodilja je bila na jednom mjestu okupiti manje proizvođača. Da su uspjeli, govori podatak da ih je iz godine u godinu sve više i više. Četvrti je sajam, 25 izlagača, evo hvala Bogu do svetog dana kako se ne prški sajam. Evo sad sam polako pojavili prijatelji partneri iz drugih krajeva, znači sve što je vezano s tradiciju, u Slavoniju, naše gospodarstvo. Evo. Pa nama puno znači. Prvo je što je ugodna prilika srese, razgovarati. Pogotovo bilo sad čudno reći izmijeniti iskustvo, ali vole ljudi se naći u ugodne trenutke, vole spoznati šta to drugi rade, kako to rade. A s druge strane, svaki godin pojese neka nova firma s nekim novim proizvodom. Evo sad imamo tu Gunjance koji su krenuli sa glićnjakom, sa kompostom. Svi smo o tome pričali, oni su to učinili, imaju gotov proizvod, certificirani tržak. Dakle, to rade naši susjedi, zašto to onda ne bi mogli neko od naših. I ta velika opterećenja možda u smislu pristupanja Europskoj uniji i samo traženje prilagodbe, vidim da dobar dio ljudi to s lakoćem odrađuje. Mislim da su čak neke strahove oko svega toga je nepotrebno, pa evo ovaj sam pomaže i tome da odagnamo strahove, moguće sujeti i tjeskobe da su iza nas i raspoženjem to se svoje. Na godinu kada bude organiziran peti sajam, vjerujemo kako će organizatori razmotriti prijedlog koji smo čuli ne samo od izlagača, već i posjetitelja, da sajam bude otvoren cijeli dan. I to je jedan od pokazatelja kako je drenovački sajam trebao ovome kraju. Koliko je vrijeme utjecalo na rodnost kukuruza, konkretno FAO grupa od 200 do 600 BC instituta, proizvođači vjerni tim hibridima mogli su se uvjeriti na licu mjesta na danima polja kukuruza u Lovasu. Prvi rezultati kazuju da je prinos zadovoljavajući unatoč suši koja je pratila ovogodišnju proizvodnju. Mada su u ovogodišnjoj proizvodnji kukuruza primijenili sve agrotehničke mjere, Igradištanac Josip i Ilačanin Stjepan uvjereni su kako će im prinos biti umanjen za oko 30%. Obojica su vjerna hibridima BC instituta. Pa evo, ja sam došao na ove dane polja da vidim kako se koja sorta kukuruza pokazala na ovu sušu i da vidim šta ćemo na godinu, koje ćemo sorte na godinu zasijeti. Inače, vi imate koliko kukuruza? Ja imam 10 jutara kukuruza, od toga pokusno polje za BC institut, na njemu imam 6 sorti BC instituta. Suša je bila iznimno velika, sve se to odrazilo na kukuruz, kakva je kod vas situacija na polju? Pa kod nas je isto situacija takva da je prinos manjen za nekih 30%, ali još nismo kombinirali pokusno polje, tako da ne znamo točno kako je stanje, ali suša je nanijela štetu. Vi proizvodite za vlastite potrebe kukuruz ili? Pa većinom za prodaju, ima za vlastite potrebe, ali višak ide sve u prodaju. I ovaj kome predajete? Poljoprivrednu zadrugu Ilač. Cijena, kako očekujete? S obzirom na cjelokupnu ovu situaciju... Cijena je mala, s obzirom na ulog i sušu i sve to, cijena je mala. Prema vama, kolika bi trebala biti? Da je 150 kuna po 100 kila, to bi bilo, moglo bi se pokriti, a ovako, to ide na, sa velikim ulogom, to je mala cijena. No ipak rodnost bar tako kazuju rezultati, a poljoprivrednici su se u njih mogli uvjeriti na licu mjesta, na ovom pokusu, zadovoljavajuće je. Cilj dana polja kukuruze jest proizvođača upoznati s prednostima pojedinih hibrida. Volimo pokazati odmah na licu mjesta što to je, tako da evo, naši OPG-ici i naši kupci se mogu uvjeriti što je to i koji su to prinosi koji mogu ostvariti sa našim hibridima. Za koje hibride možete dati rezultate? Mogu dati rezultate. Evo, krenuli smo sa FAO grupom 200, to su hibridi 244 i 282. Prinosi suhog zrna na bazi 14% su 8200, odnosno 8300 kg, a vlage su oko 15%, 15,5%. Jesu li to očekivani rezultati i dobri s obzirom na sve uvjete?
Ovo sada što smo vidjeli, to su izvrsni rezultati, jer ovo su rani hibridi, 8 tona po hektaru je jedni očekivani, ali jako dobri rezultati. Riječ je naime o ranim hibridima. Ispitivali su se BC hibridi FAO grupe 200 do 600. Na području Slavonije stručnjaci BC instituta ističu kako proizvođači u proizvodnji koriste sve njihove hibride. Svakih godinu ili dvije poljoprivrednicima ponude i nešto novo na području sortimenta. Možemo reći da se praktično koriste hibridi od FAO grupe 100 pa do krajnjeg istoka, ovdje gdje se nalazimo, do FAO grupe 700. FAO grupu 100 pretežno koristi, znači, u ovoj posebnoj sjeti koja, evo, nažalost, ove godine se nije uspjela ostvariti jer imali smo ovaj veliki sušni period, tako da ne, ali ove druge grupe od, znači, 200 pa do 700 se koriste, dakle, ovisno o namjeni zašto naš proizvođač u biti treba taj kukuruz koji je posijao. Izlazite uvijek sa novim hibridima, jedan od novih je i 582. Koliko novih hibrida s ovog pokusa možete preporučiti poljoprivrednicima? Pa naravno, mi smo institut koji se bavi znanstveno-istraživačkim radom i nama je, dakle, cilj stalno i izazov stvoriti uvijek nešto bolje i kvalitetnije u svim ovim elementima koji su potrebni za širu proizvodnju. Tako da, evo, trudimo se, ako ne svake godine, ali onda svake druge, izaći sa određenim novim hibridima, pokušavajući da to bude u svim FAO grupama. Dakle, da uvijek ima nešto novo, da naši proizvođači imaju što širi izbor i da mogu, dakle, to isprobati na svojim površinama. U ovom pokusu imamo 26 hibrida i od tih 26 hibrida imamo negdje 4-5 novih hibrida, tako da se može vidjeti. Isto su, dakle, kroz sve FAO grupe, tako da recimo u FAO grupi 200 imamo jedan novi hibrid BC244, u FAO grupi 300 imamo novi hibrid BC344, u FAO grupi 500 imamo čak 3 nova hibrida, čini mi se, to je recimo BC532, BC582, BC574. Dakle, evo, pokušavamo, dakle, zatvoriti u svakoj FAO grupi paletu da proizvođači diljem Slavonije mogu izabrati, dakle, ovisno o svojim potrebama, hibride koji, evo, trudimo se da budu što bolji i što kvalitetniji. Jedan od hibrida predstavljen na Danu polja kukuruza bio je i hibrid 582 koji se uvjetima suše, dakle, otežane proizvodnje, pokazao dobrim. To su hibridi u 500 grupi, to su Klipan BC532 i naročito novi hibrid BC582. Ja vjerujem da je to hibrid koji jako dobro podnosi sušu. Imali smo ove godine, kad smo putovali cestama Slavonije, prilike vidjeti u demonstracionim pokusima. To je hibrid koji je najduže bio zelenog lista. Očekujemo da je najbolje podnio ovu sušu, što ćemo se sad vjerojatno i uvjeriti. I često vidimo na tom hibridu raskomušane klipove, znači poljoprivrednici su se zastali, pogledali šta je to, stvarno je nešto novo i originalno. Znači li to da bi taj hibrid 582 mogao biti u budućnosti hibrid koji će ovdje biti na poljima nazočan, odnosno kojemu će se, evo, okrenuti proizvođači? Sigurno, ja vjerujem, to je klip pravi, jedan tipičan BC hibrid, nešto niže stabljike nego inače, ali izuzetno krupnog klipa, krupnog kvalitetnog zrna, te provjerene BC kvalitete zrna do koje jako mi držimo u našem institutu. Prinos, evo sad ćemo vidjeti kakav je prinos, ali to je prinos u normalnim godinama negdje oko 110 besličkih centi po hektaru bi on morao dati u jednoj dobroj agrotehnici, normalnoj. Novi hibrid 582 također imam na svom polju. On mi se pokazao možda i najbolji, jer je najduže zadržao zeleni list, a to je znak da je u najboljoj kondiciji od svih ovih drugih sorti. Mada i druge sorte su dobre, ali ovaj 582 mi se čini da će biti najbolji od njih. Jeste li uglavnom vjerni BC institutu i njihovim hibridima? Da, sijemo i njihovu pšenicu i njihove sorte soje, tako da isto kao i kukuruz. Ja isto radim pokuse s BC-om već 6-7 godina, pa imam isto kod mene na polju, pa ćemo vidjeti. Isto imam i taj na pokusu. Koliko ovakovi dani polja pomažu poljoprivrednicima u onom edukativnom smislu? Pa pomažu puno. Ljudi se, kad idu u trgovačke kuće koje prodaju, oni nudu šta imaju. A ovako na danima polja oni pogotovo danas kad se važe, mogu vidjeti kom šta odgovara, ko za stoku, ko za prodaju. Ili može svako sebi naći šta njemu odgovara, za silažu ili... Godišnja proizvodnja kukuruza kreće se na površini od 300 000 hektara, što, ističe struka, zadovoljava potrebe Hrvatske.
Iako padaju površine pod kukuruzom, prije svega zbog smanjenja stočnog fonda, on je još uvijek uvjerljivo na prvom mjestu među ratarskim kulturama. Na mlađima svijet ostaje, a straha nema ni za poljoprivredu. Dokaz su tomu učenici Obrtničko-industrijske škole Županja. U svom voćnjaku na pola hektara, gdje provode dio praktične nastave, proizveli su tonu i pol jabuka. Prodali su ih kolegama i profesorima škole, a novac će usmjeriti za kupnju tanjurače neophodne za daljnji rad. Osim jabukama, mogu se pohvaliti i proizvodnjom soje u kooperaciji s poljoprivrednom zadrugom Napredak, te plastenicima s cvijećem na kojemu rade sa županskim komunalcem. Još jedanput, ja sam Matija Sabljo. Na pola hektara prostire se voćnjak iz kojega su učenici budući fitofarmaceuti ubrali tonu i pol jabuka. Oni su ovaj voćnjak i podigli. Ovako rodnu godinu iskoristili su, te su plodove svoga rada i unovčili. Cijeli ovaj voćnjak koji je iza nas i još jedan dio nešto dalje je rad naših učenika na praktičnoj nastavi. Ama baš sve u tom voćnjaku rade učenici. Od prvih zahvata sadnje, prvih uzgojnih zahvata, rezidbe, zaštite, košnje, svih ostalih mjera, sve isključivo rad učenika. Jabuke ste prodali u školi? Pa jesmo ove godine, eto, pokazalo se kao pravi pogodak, jedna akcija koja je trajala 5 dana, u tih 5 dana smo prodali sve jabuke, bili su zainteresirani i učenici i djelatnici i ljudi koji su se našli u blizini, tako da je eto baš bilo uspješno. S novcem opet ulaganje u proizvodnju? Pa novac koji smo dobili naravno nije dovoljan, ali planiramo ga uložiti u nabavku poljoprivrednih strojeva, konkretno nam treba tanjurača za naše oranične površine, pa ja se nadam da će razliku pokriti škola, a ovo što smo zaradili u to ćemo uložiti. Martina i Maja pohvalile su se kako je njihova ekipa u prodaji jabuka bila najuspješnija. Učenici, svjesni koliko je jabuka zdrava, rado su je kupovali jednako kao i profesori. Da, prodavali smo jabuke, jabuke su jako brzo ošle. 2 jabuke su nam bile kuna, a kila je bila 3 kune. Čujem da ste se natjecali međusobno tko će više prodati. Da. Martina je, kažu, bila jako uspješna. Koliko si uspjela prodati? Ja i moja ekipa smo zaradili 518 kuna. To je, znači, bilo zadnje što smo prodali i nije više ni bilo za prodavati. Mi smo prodavali, konkretno ja i moja kolegica, 2 dana za redom i prodali smo najviše u našoj skupini. Kako su reagirali, evo, vaši vršnjaci kada ste im ponudili jabuke, profesori? Pa neki su nas i zafrkavali, ali opet većina je njih iznenađeno reagirala i većina ih je kupovala. Čak iz gimnazije, iz tehničke škole. Svi su u biti dobro reagirali, da. Majo, koliko vremena provodiš ovdje u voćnjaku? Pa dođemo kad treba nešto provjeriti, kad treba pokupiti jabuka ili tako nešto, završiti neku radnju, obrezivati i ostalo. Obje ove učenice i završni rad uzele su iz voćarstva. Martinu zanima cijepljenje voćaka, a Maju zimska rezidba. Pojasnile su nam što je bitno znati najprije za cijepljenje voćke, a zatim zimsku rezidbu. Pa ništa, uzmemo, znači, plemka je jednogodišnja grančica i uzmemo jedan vegetativni pup, skinemo s nje i napravimo te urez i taj pup polako urujemo i zamotamo gumicom, konoplj, nešta, nečim i to je to. I evo, vjerujem kako je sve napravila dobro Martina, tako da će i završni rad biti dobro ocijenjen. Nadam se, moram sad provjeriti jel se primio, sad došla u kontrolu pa ćemo vidjeti. I ti si kao i Martina završni rad upravo uzela iz voćarstva, zašto? Najviše te zanima, pretpostavljam, ili si tu najsigurnija? Pa i najsigurnija, a i najviše me zanima. Zanimljivo je raditi u prirodi sa voćkama i jednostavno. A tvoj završni rad je? Moj završni rad je zimska rezidba jabuka. Evo, čuli smo nešto o cijepljenju, a evo, ide nam zima, pa što trebaju obratiti oni koji imaju, evo, voćnjak jabuka kad je u pitanju rezidba? Na koji način i kako se to čini? Pa treba odrezati suvišne grane, znači one koje smetaju u biti. Ako ih ne odrežemo, onda nema roda. Nema roda, da.
No osim voćnjaka, fitofarmaceuti praktični rad obavljaju i na obližnjoj oranici sijući ratarske kulture. Nedavno su skinuli soju, a sve što siju i vrše rade u kooperacijskim odnosima s Županjskom zadrugom Napredak. Evo sad je bila soja, kukuruz, sad se pripremamo za sjetvu pšenice, naravno ako padne kiša, velika je suša, teško se tlo obrađuje, ako ne, ostaće za proljeće. Predajete li to nekome? Konkretno ratarsku proizvodnju kooperiramo s Napretkom ove godine. I tu priča s budućim fitofarmaceutima i njihovim profesorima ne prestaje. Osim što su se u praktičnom dijelu nastave kao iznimno uspješni pokazali u ratarstvu i voćarstvu, jednako dobre rezultate postižu i u ovom plasteniku kojega su podigli u suradnji s Županjskim komunalcem. Pa u projekt smo ušli zajednički. Mi smo izašli na natječaj Ministarstva poljoprivrede prije 3 godine, mislim s projektom izgradnje zaštićenih prostora s ciljem upoznavanja naših učenika sa suvremenijim tehnologijama proizvodnje i pridružio se komunalac kao partner grada u oplemenjivanju cvjetnih površina. Pokazalo se da tu ima mjesta i za tržište i zajedno smo ušli u projekt. Mi smo sudjelovali sa 100.000 kuna, oni sa ostatkom. Točni iznos ja ne znam jer je to stvar računovodstva. Tamo komunalac ima i zaposlenu djelatnicu povremeno u sezoni, a naši učenici sudjeluju tijekom praktične nastave isto dobrim dijelom, obavljaju sve poslove koji dođu u određenom trenutku, tako da je taj dio nama jako važan da oni nauče raditi taj dio posla. Sve što se ovdje proizvede, zasadi se po gradu. Cvjetne aleje, koje mnoge zadivljuju, zajednički su rad obrtničke škole, budućih fitofarmaceuta i Županjskoga komunalca. Rad učenika odvija se pod budnim okom profesora i taj obostrani trud učenici su nam posebno naglasili. Ja sam naučila dosta tu raditi sa Snježanom, ona mi je mentor, a profesorica Nikolić isto. Pomogla mi oko završnog rada dosta. Završni rad je razmnožavanje vegetativnih putem dendrološke vrste ukrasnog grmlja i drveća. I dok se Sanja bavila završnim radom, njezine kolege i kolegice presađivanjem, Marija i Kristina dobile su zadatak da sve pripreme za razmnožavanje afričke ljubičice i sansiverije. Afrička ljubičica se razmnožava listom, list je vegetativni dio biljke. Znači uzmemo, izaberemo jedan stariji, zdraviji, ljepši list, odrežemo ga na otprilike 3 cm dužine peteljke, umoćemo ga u hormonalni prah, stavimo u koso, sve do lista, do plojke. Zatim uzmemo žice, stavimo žicu, jednu vrećicu preko njega koju probušimo kako bi biljka imala zrak, evo ovdje vidite, i to je to. I sve to Marija naučila upravo ovdje, je li tako, kroz praktičnu nastavu? Jeste. Koliko voli Marija cvijeće i koliko možda sebe danas sutra vidi s cvijećem i u cvijeću? Pa cvijeće volim, ali ne vidim se baš u tom. Završna godina? Da, završna godina. Gdje poslije? Poslije pa fakultet, vidjet ćemo, agroekonomija, tako nešto. Radimo vegetativno razmnožavanje sansevjerije reznicama lista. Znači, uzmemo, izaberemo mladi list i da bude lijep, zdrav. Da. Voga. I sad njega na 2 puta na 10 cm, mora biti ravno. Znači mirna ruka. Da. Ne smijemo ništa trgati i čupati. Uzmemo zemlju. I znači list moramo paziti da okrenemo dobru stranu. I sada uzmemo žicu i znači žicu odrežemo i onda stavimo vrećicu na kojoj moraju biti izbušene rupe da se ne bi kondenzirala voda. I do kad mora to tako stajati sa tom vrećicom? 2 mjeseca i onda će izaći nova biljka.
I kada maknemo tu žicu, maknemo vrećicu, gdje onda stavimo tu ovako pripremljenu biljku, gdje ona mora stajati, možda negdje gdje ima dosta svjetla ili? Da, na svjetlo, gdje ima dovoljno sunca. Treba li ju zalijevati, koliko? Pa treba, trebalo bi. Ali uvijek umjereno, kažu svjećani. Ne previše, ne premalo. Kristina, evo ti sad si nam lijepo pojasnila što trebamo učiniti sa sansiverijom kako bi je razmnožili. Evo, završni razred, ova da. Praktična nastava vidim da mnogo znači jer evo... A sve smo ovdje naučili s profesorem, naše dobre profesore. Koliko su uspješni županjski učenici i koliko se truda ulaže u njihovo obrazovanje, dokaz su i dosadašnje nagrade s natjecanja. Tri puta su bili državni prvaci, a tri puta osvojili su drugo mjesto. Na te rezultate svi su ponosni, posebice ako se uzme u obzir broj učenika koji se obrazuje u poljoprivrednim usmjerenjima. S ovom zanimljivom pričom stigli smo do kraja još jedne Zlatne doline. Hvala što ste i ovoga tjedna bili s nama. Ponovno se vidimo za 7 dana. Hvala za pozornost i doviđenja.